Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz povijesti. Ja sam Dijana Dijanić-Pleško. Za rad će vam trebati bilježnica, udžbenik i pristup internetu. Video lekciju u svakom trenutku možete zaustaviti i ponovno pokrenuti. Naša današnja tema je pobjeda udruženih antifašističkih snaga. Nakon današnje lekcije moći ćete objasniti završne ratne akcije i kapitulaciju fašističkih snaga, objasniti ljudske gubitke u ratu i holokaustu tijekom rata služeći se slikovnim i pisanim materijalom, izraditi zemljovid s prikazom razmještaja nacističkih logora služeći se podacima iz udžbenika, usporediti prvi i drugi svjetski rat, utjecaj znanosti i tehnologije, industrijske proizvodnje i promidžbe na strategiju, taktiku, veličinu razaranja te broj ljudskih žrtava. Kao ponavljanje ispunit ćete dva priložena modela. Modelom na lijevoj strani trebate objasniti stanje u Europi 1944. i pritiske na Treći Rajh. Modelom na desnoj strani trebate objasniti stanje na Pacifičkom bojištu i pritiske na Japan. Modele ćete otvoriti koristeći Bitly link ili QR kod. Diplomatsku djelatnost saveznika analizirat ćete ispunjavanjem priložene tablice. Prilikom ispunjavanja tablice ili radi provjere ispunjenog možete koristiti svoj udžbenik i bilježnicu. Zadatak možete riješiti otvaranjem QR koda ili Bitly linka. Znate da su saveznici iskrcavanjem u Normandiji krenuli prema zapadu i da je njihovo napredovanje zaustavljeno u prosincu 1944. u Ardenima. To je tromeđa Belgije, Francuske i Luksemburga. Hitler je naredio kontraofenzivu u želji da kao klin zabije svoje snage između savezničkih armija, te ih na taj način razbije i izađe na belgijsku luku Antwerpen. Uspjehom u Ardenima Hitler je računao da bi mogao pregrupirati svoje snage te ih poslati na istok, gdje je Crvena armija planirala prijeći rijeku Visu. Ova se njemačka ofenziva zvala Straža na Rajni. Hitler je prebacio značajne trupe s istoka u Ardene, pa su Njemci krenuli s oko 270.000 vojnika, 2.000 topova i više stotina tenkova. Uz to, Njemci su, da bi unijeli zabunu u savezničke redove, ubacili komandose, preobučene u američke uniforme. Na slajdu vidite fotografiju Ota Skorcenija, koji je sa svojim komandosima sudjelovao u toj akciji. On je bio SS časnik, koji je vodio između ostalih i akciju oslobađanja Mussolinija i zatočeništva u Gran Sasu, o čemu smo govorili na prošlom satu. Saveznik je ova operacija potpuno iznenadila. Veliki dio američkih vojnika bio je zarobljen. Poznat je masakr u Malmediju, kada je jedna njemačka jedinica pogubila 85 američkih vojnih zarobljenika. Bilo je i dezertiranje u američkoj vojsci. Eisenhower i njegovi generali morali su hitno djelovati. Na slajdu vidite generala Antonija McAuliffe-a kako drži natpis grada Bastonja. Naime, kod toga grada je 101. američka padobranska divizija, koja je bila namijenjena kao prva udarna snaga, našla se u okruženju njemačkih snaga i 22.12. bili su pozvani na predaju, što je McAuliffe odbio. Zbog situacije u kojoj se našla 101. divizija, Eisenhower je naredio Pattonu da ode u pomoć i probije okruženje, što je učinjeno. Baston je bio oslobođen i nastavljeno je napredovanje saveznika prema Njemačkoj. Uzroci njemačkog neuspjeha u Ardenima su neočekivan uporan otpor saveznika, što je iznenadilo i usporilo Njemce, nedostatak goriva, te poboljšanje vremena, što je pogodovalo saveznicima jer im je bilo omogućena dostava pomoći zračnim putem. Paralelno s bitkom u Ardenima, na istočnom bojištu je Crvena armija započela zimsku ofenzivu u siječnju 1945. Gubitke koje su Njemci imali u Ardenima više nisu mogli nadoknaditi i rat je nakon toga u Europi završio za 4 mjeseca. Sovjeti su 13. travnja zauzeli Beč, a 3 dana kasnije je započela bitka za Berlin. Na zapadu su saveznici napredovali prema Njemačkoj i svakoga dana su zarobljavali 15 do 20.000 Njemaca. S istoka je dolazila Crvena armija. Berlinčani, kojima je bilo govoreno da Crvena armija nikada neće ući u grad, bili su suočeni s činjenicom da je sovjetska vojska pred vratima grada. Grad je bio pretvoren u utvrdu koja se brani, a Hitler je i dalje uvjeravao stanovnike kako Sovjeti neće ući u grad jer Treći Rajh raspolaže novim jedinicama pješaštva.
To nije bilo točno jer su preostali samo djeca vojnici, članovi Hitlerjugenda i stari muškarci, 70-godišnjaci, pripadnici Volkssturma, državne milicije, koji su bili bez ikakve prethodne obuke i slabo naoružani. Za razliku od toga, sovjetsku armiju predvodili su generali Konjev i Žukov. Znate da su se oni istakli u bitkama kod Kurska. Crvena armija je došla do predgrađa Berlina 19.4., a idućeg dana na svoj 56. rođendan Hitler je izašao iz bunkera, podijelio odlikovanje članovima Hitlerjugenda, od kojih su najmlađi imali svega 12 godina. Hitler je živio obmanu da se Berlin može obraniti, ali stvarna je situacija za one koji su branili Berlin od saveznika bila potpuno drugačija. Kako su sami rekli, to je bila vojska duhova. Hitler je naredio prebacivanje vojske sa zapadnog bojišta prema Berlinu, no zapovjednik je odlučio da se ta vojska zajedno s civilima treba predati Amerikancima. Crvena armija je 30. travnja ušla u Berlin, kada se Hitler sa svojom suprugom Evom Braun ubio. Prije toga Hitler je oporučno imenovao Karla Denica svojim zamjenikom, predsjednikom države, ministrom rata te vrhovnim zapovjednikom. Denic je pregovarao sa zapadnim saveznicima kako bi se što više stanovništva predalo njima. Berlin se predao, a predaja grada je potpisana 2.5. Točan broj žrtava teško je bilo utvrditi. Oko 100.000 vojnika i skoro isto toliko civila, te toliko ili nešto manje sovjetskih vojnika. Na ovim fotografijama vidite veselje vojnika Crvene armije i zapadnih saveznika prilikom susreta na rijeci Labi ili Elbi Njemačke. Taj susret najavio je skori poraz nacističke Njemačke i ostaje u povijesti zapamćen kao Elba Day. Susreli su se kod mjesta Torgau, a nekih 120 km južno od Berlina. Fotografije su snimljene 26.4.1945. Njemačka je pristala na bezuvjetnu kapitulaciju. Kapitulacija je bila potpisana i sa Sovjetima i sa zapadnim saveznicima, a 9.5. je dan pobjede nad fašizmom u Europi. Na slajdu vidite kako vojnik Crvene armije postavlja crvenu zastavu na zgradu Reichstaga. Denic je 23.5. kao i cijela njegova vlada uhićen, suđeno mu je i osuđen je u Nürnbergu na 10 godina zatvora. Vaš je zadatak da potražite informacije o stanju u Berlinu nakon ulaska sovjetskih i savezničkih snaga te nakon kapitulacije. Paralelno s akcijama u Europi išle su i akcije na pacifičkom bojištu. Amerikancima je bilo jasno da će Japance teško poraziti ukoliko ne naprave invaziju na same japanske otoke. Zato je zapovjednik Chester Nimitz, njega smo već spomenuli kada smo govorili o operacijama otočnih bitki, zapovjedio operaciju odvajanje. Cilj je bio zauzimanje malog otoka Iwo Jime, 8 km duljine i 7 km širine, po prilici veličine naše Šolte. Otok je bio dobro branjen. Japanci su otok ispremrežili tunelima i bunkerima. Amerikanci su se iskrcali na otok amfibijskim desantom. Japanci su, čekajući da se Amerikanci iskrcaju, obasuli ih snažnom artiljerijskom vatrom. Uspon na vrh otoka bio je težak, usporen i uz velike gubitke, a nakon osvajanja vrha Amerikanci su postavili zastavu i taj čin je ovjekovječen na ovoj fotografiji. To je fotografija Joea Rosenthala koja je postala jedna od najznačajnijih fotografija 20. stoljeća. Inače, najprije je bila postavljena jedna manja, a zatim ova veća zastava. Japanci su se upuštali u samoubilačke banzai akcije. Operacija je završila krajem ožujka. Zarobljeno je bilo svega 216 Japanaca, a ostalih oko 3000 Amerikanci su morali tijekom idućih mjeseci otkrivati. Ovo je bila najteža bitka američkog marinskog korpusa u njegovoj povijesti. Nekoliko dana nakon Iwo Jime, saveznici su krenuli u akciju osvajanja japanskog otoka Okinave. Amerikanci su poučeni iskustvom Iwo Jime donekle promijenili taktiku. To je bila najveća amfibijska akcija tijekom Pacifičkog rata, ali uz snažnu potporu mornarice i avijacije. Otok je trebalo biti baza za daljnju invaziju japanskih domovinskih otoka. S Okinave je trebao uslijediti posljednji napad na Japan. I Japancima je bilo jasno da invaziju na otok neće moći spriječiti, saveznici su držali more i zrak u svojim rukama, ali su zato bili spremni učiniti to iskrcavanje i zauzimanje otoka za saveznike što smrtonosnije. U napadima na savezničke brodove sudjelovali su piloti kamikaze. Japancima je ponestalo i goriva za brodove, tu je stradao i njihov najveći ratni brod Yamato. Uslijedilo je iskrcavanje i otpor Japanaca, žrtve na obje strane su bile velike.
Preživjeli japanski vojnici pokušavali su se sakriti među lokalno stanovništvo koje ih je izdavalo, jer ih je tijekom svog boravka na otoku japanska vojska koristila kao žive štitove ili ih je nagovarala da počine kolektivno samoubojstvo kako ne bi pali u ruke saveznicima. Osvajanje Okinave trajalo je od travnja do lipnja. Amerikanci su u travnju poduzeli bombardiranje Tokija. Otpor koji su Japanci pružili pokazao je saveznicima da bi osvajanje japanskih otoka bilo iznimno opasno jer bi rezultiralo velikim žrtvama. Pri planiranju procijenili su 1 milijun poginulih vojnika, a za usporedbu ukupni gubici Amerikanaca u ratu bili su oko 700.000 vojnika. No nakon bacanja atomskih bombi invazija više nije bila potrebna. Usporedo s vojnim operacijama nastavljene su diplomatske aktivnosti. Potsdamska konferencija održana je u Potsdamu kraj Berlina. Na njoj su bili predstavnici SAD-a, Harry Truman, jer je u međuvremenu predsjednik Roosevelt umro, predstavnik Sovjetskog saveza Stalin i Velike Britanije Churchill, kojeg je 28.7. zamijenio novi britanski premijer nakon izbora Attlee. Konferencija je bila posvećena preustroju Njemačke, teritorijalnim pitanjima i problemima ratne odštete. Na konferenciji je Japanu dan ultimatum za kapitulaciju. Već smo rekli da je saveznicima bilo jasno kako bi gubici ukoliko bi se krenulo u osvajanje japanskog otočja bili ogromni. Kako je bilo dogovoreno Potsdamskom deklaracijom, od Japana se tražila kapitulacija. 27.7. je od Japana traženo ili da se preda ili da će biti upotrijebljene atomske bombe. Kako su se Japanci odbili predati, Amerikanci su 6.8. bacili atomsku bombu na Hirošimu, koja je tada imala oko 300.000 stanovnika, od kojih je 71.379 poginulo. Na slajdu vidite sliku sata iz Hirošime koji pokazuje 8.15, vrijeme kada je bomba bačena. Japanska vlada nije reagirala, pa su Amerikanci nakon 3 dana istu takvu bombu bacili i na Nagasaki. Vaš je zadatak da istražite projekt Manhattan koji je pokrenula vlada SAD-a. Odgovore zapišite u bilježnicu te prokomentirajte s prijateljem iz razreda. Japanci su 14.8. pristali na bezuvjetnu predaju. U cilju očuvanja mira i stabilnosti, car Hirohito nije bio razmatran da bi bio suđen za ratni zločin. Jedini su Australci od svih saveznika inzistirali na tome. Drugi svjetski rat rezultirao je ogromnim ljudskim gubicima. Osim onih vojnih, važno je spomenuti žrtve koncentracijskih logora. Došavši na vlast u Njemačkoj 1933. nacisti su paljenje Reichstaga iskoristili za obračun sa političkim protivnicima, socijaldemokratima, komunistima i drugima, a prvi logor namijenjen njima otvorio je Heinrich Himmler u Dachau u ožujku 1933. Po uzoru na taj logor otvarani su i drugi logori u okolici Berlina. Prisjetite se koji je logor otvoren u vrijeme olimpijskih igara u Berlinu. Nakon Anschlussa osnovan je logor Mauthausen, a u Poljskoj zloglasni logori Treblinka i Auschwitz. Najzloglasniji logori su osnovani izvan Njemačke u istočnoj Europi. Ti su logori bili namijenjeni konačnom rješenju židovskog pitanja. Za te logore je bio zadužen Adolf Eichmann. Nakon Drugog svjetskog rata krio se većinom u Argentini. Iako je živio pod drugim imenom, uhvatili su ga 1960. pripadnici izraelske tajne službe. Na suđenju u Jeruzalemu bio je osuđen 1961. na smrt i obješen. Vaš je zadatak da istražite holokaust rješavanjem zadataka na poveznici. Inicijatorima rata, kao ratnim zločincima, suđeno je za genocid u Nürnbergu i Tokiju. Riječ genocid je skovao Rafael Lemkin, odvjetnik poljsko-židovskog podrijetla koji se posvetio borbi protiv genocida. Između ostalih i njegovom inicijativom Ujedinjeni narodi su 1948. prihvatili konvenciju o sprečavanju i kažnjavanju genocida. Vaš je zadatak da pomoću bitlej linka ili QR koda istražite masakre u Nankingu. Odgovore zapišite u svoje bilježnice te ih sljedeći sat prokomentirajte s nastavnikom. Nakon ove video lekcije vaš je zadatak da ispunjavanjem priložene tablice koju ćete prepisati u svoje bilježnice usporedite prvi i drugi svjetski rat. Pri ispunjavanju tablice otvorite i QR kod i pogledajte crtani film Volta Disneya iz 1943. godine koji je bio nagrađen Oscarom. Ovaj crtani film je američka propaganda protiv nacizma. Na sljedećem nastavnom satu ćete ispunjenu tablicu prokomentirati sa nastavnikom.
Na kraju video lekcije ovdje se nalazi popis korištenih izvora i literature. Lijep pozdrav do sljedeće video lekcije.